Ovaj video će biti o stvarima na koje bi se svaki muškarac trebao koncentrisati kako bi postigao uspjeh u svim životnim poljima. Ove tri stvari će vas učiniti visoko kvalitetnim muškarcem i donijeti vam poštovanje kod muškaraca i žena. Nažalost, kad je riječ o poštovanju, muškarci nisu učeni o važnosti ovih stvari. Umjesto toga, muškarcima se govori da samo budu svoji i da je biti fin dovoljno da privučete uspjeh i poštovanje u svoj život. Nažalost, to nije dovoljno i ne funkcioniše tako. Izgled. Da li je izgled bitan? Naravno da jeste. U najmanju ruku izgled vam otvara vrata. Ljudi su vizuelna stvorenja, stoga muškarci moraju naučiti kako da maksimiziraju svoj izgled. Prvi korak je da se pomirite s tim da neke stvari nećete moći promijeniti, a zatim maksimalno iskoristite ono što možete promijeniti. Maksimizirajte svoje snage, a minimizirajte svoje slabosti. Ono što je fascinantno je da je izgled jedno od rijetkih područja na kojima muškarac ima izravnu kontrolu nad svojim tijelom. Ako je čovjek zdrav, jednostavno nema izgovora da ne bude u boljoj formi. Trening ne samo da će poboljšati vaše tijelo, već će i značajno poboljšati vaše mentalno stanje. Stil oblačenja je još jedno područje gdje muškarci mogu poboljšati izgled. Trebali biste nositi odjeću koja vam dobro pristaje i upotpunjuje vaše tijelo. Ispravna veličina odjeće je sve. Pogrešna veličina odjeće, prevelika košulja ili jakna, predugi ili prekratki rukavi, široke hlače, učinit će odijelo od 1000 maraka bezveznim. S druge strane, tačna veličina odjeće može učiniti da jeftine stvari izgledaju dobro. Trening s utezima, unos adekvatnog broja kalorija, briga o ličnoj higijeni i dobro promišljen imidž mogu učiniti čuda. Novac, status. Novac, jednostavno rečeno, nije ništa drugo do skladište vrijednosti. Ako ga steknete, to je zato što ste dodali vrijednost životima drugih. Učinili ste nešto vrijedno u očima drugih i oni su vam za tu vrijednost dali novac. Novac ljudima daje slobodu i mogućnost biranja. Status je uglavnom posljedica bogatstva i utjecaja. Ljudi koji su stekli status su toliko poželjni i traženi. Status će vam otvoriti vrata, sastanke s važnim ljudima, povlašteni tretman, pa i pristup najprivlačnijim ženama. Čovjek prosječnog izgleda može biti uspješan s ljudima jer njih zbog statusa nije briga za njegov izgled. Ne morate biti milioner da biste imali status. Sve što trebate učiniti je zaraditi novac i učiniti da ljudi iskazuju poštovanje i divljenje prema vama ili jednostavno budite bolji u određenom području od drugih ljudi. Što više statusa imate, to će vam se otvoriti više vrata. Karizmatična ličnost. Izgled, novac, ličnost. Od ovoga steknite dvoje. Troje je najbolje, ali ako steknete samo jedno, ličnost je najvažnija. Veoma je važno kako zračite, jer jednostavna istina je da pravi stav može da vrijedi više od svih materijalnih dobara na svijetu. On sam može učiniti da drugi pozitivno reaguju na vas. Rad na vlastitoj ličnosti je od ključnog značaja za uspjeh u svim životnim segmentima. Postoji dosta muškaraca prosječnog izgleda koji imaju uspjeha zahvaljujući svojoj ličnosti, unatoč svom izgledu. Vaša karizmatična i samouvjerena ličnost vitalni je segment za vašu privlačnost i dobrobit. Smisao za humor, optimizam, lijepi maniri, samouvjerenost, neke su od osobina koje posjeduju karizmatični ljudi. Korištenjem svojih atributa, karakteristika i cjelokupne ličnosti ćete pridobiti naklonost drugih. Dakle, uložite svjestan napor u poboljšanje ovih stvari koje će vas učiniti kompletnim paketom, visoko kvalitetnim muškarcem koji ima sve i sigurno će se isplatiti u budućnosti.